Osmijehu metak da sliju. Ne smiju. Ljubo, slijedim ti nisku zuba bijelih do osmijeha. Smijehom protiv pucnja, ruke u lancima, a crnogorci ne ljube lance. Jutarnje trube za smrte bude. Iz tame ćelije sebe daruješ suncu, svjetlost postaješ. Ljubo, imenujem te herojem od osmijeha do legende, fotografske blende koja ovjenča oči, niz zuba bijelih, kačket i ruke što lance ne ljube. I tako za vječnost nek bude.